Poštovani sugrađani, draga djeco, gospodine načelniče, posebno mi je zadovoljstvo na današnji dan da se obratim u završetku ovog projekta, jer čekajući one koji bi trebali zapravo da naprave ovo igralište, mjesna zajednica bi čekala još 20 godina. Zbog toga mi je posebno zadovoljstvo da vas sve poselamim i pozdravim ispred 1100 učenika osnovne škole Cadir 1 i kolektiva, nastavničkog kolektiva osnovne škole. Ovakvi projekti su i programska orijentacija su kulturne i javne djelatnosti škole. Prema tome, partnerstvo sa lokalnom zajednicom. I mi smo upravo ovih dana, predsjednik mjesne zajednice i ja kao direktor škole, potpisali jedan sporazum o partnerstvu, tako da ne dođemo u situaciju da danas sutra mjesna zajednica investirala i ne može da koristi ovo igralište. Znači, skupat ćemo ovu blagodat i ovu ljepotu koju smo dobili koristiti mi za nastavu tjelesnog, a mjesna zajednica za svoje aktivnosti. U to ime posebno zahvaljujem mjesnom zajednici i nadam se da će to partnerstvo i ta suradnja nastaviti se i u buduće. Hvala.